Dobro večer svima. Dragi gosti, povodom obilježavanja mjesnog blagdana Tribnja Jelisavtine, Udruga za očuvanje narodnih običaja Vinodol uputila je poziv kulturno-umjetničkim društvima našeg kraja s ciljem prezentacije i promocije našeg kulturnog izričaja. Pjesmom, plesom i svirkom večera će nam se predstaviti sljedeća kulturno-umjetnička društva. Pod broj 1. Kulturno-umjetničko društvo Eugen Kumičić Križišće. Kulturno-umjetničko društvo dr. Antun Barac iz Grižana. Zatim kulturno-umjetničko društvo Neven Selce, Vatroslav Lesinski Crikvenica, te na kraju kulturno-umjetničko društvo Pribir. Spomenutim redosljedom započinjemo sa večerašnjim programom. Pozivam članove KUD-a Eugen Kumičić iz Križišća. Dok se oni smjeste, prije svega ćemo spomenuti nekoliko informacija o njima. KUD je osnovan 1982. godine, te su ime dobili po pučkoj čitaonici Eugen Kumičić, koja je djelovala u Križišću 30. godina prošlog stoljeća, a na inicijativu gospođe Antice Rempešić i aktive žena s ciljem okupljanja mladih. Danas se KUD može pohvaliti bogatom kolekcijom tamburica i nošnji, a osim gostovanja diljem Lijepe naše, KUD je gostovao i izvan granica naše zemlje, a večeras će se predstaviti nama sa mađarskim plesom broj 5, El Bimbom i Tempom. Ovim putem zahvaljujemo im na dolasku te im prepuštamo pozornicu.
još jednom zahvaljujem se našem kulturno-umjetničkom društvu Eugen Kumičić sa Križišća na ovim lijepim notama, te pozivam kulturno-umjetničko društvo dr. Antona Barca iz Grižana da mi se pridruži na pozornici. Tambura se u Grižanama svira više od 100 godina, a s namjerom očuvanja takve tradicije i njegovanja kulturne baštine, 1979. godine osnovano je kulturno-umjetničko društvo KUD dr. Anton Barac. Od početka KUD djeluje pod umjetničkim vodstvom maestra Vladimira Pergiuna, bilježeći uspješne nastupe što u Hrvatskoj, što u inozemstvu. Kroz repertoar moguće je vidjeti kako KUD na moderan način pristupa orkestralnom muziciranju na tamburi, te uz bogati hrvatski folklor i izvornu tamburašku literaturi izvodi i transkripcije klasičnih dijela sakralne glazbe, ali i popularnih zabavnih melodija. Od srca im se zahvaljujemo na dolasku, te ih prepuštamo pozornicu. Thank you.
Thank you.
djeluje mešoviti pjevački zbor pod ravnanjem profesorice Tatjane Venjanovske, a u svom repertoaru njeguje čakavsku tradiciju, pjeva pjesme zabavnog karaktera kao i svečane pjesme. Nastupali su na mnogim festivalima diljem Lijepe naše, kao i izvan granica, primjerice u Sloveniji i Mađarskoj. Večeras će nam se predstaviti sa domaćim primorskim repertoarom u sljedeće pjesme. Čaj moje srce cvalo, najljepši kraj, tamo na rivi i da li poznaš naše more. Najljepše im se zahvaljujemo, srdačno ih pozdravljamo, te ih prepuštamo mikrofone. Thank you.
umjetničko društvo Vatroslav Lisinski osnovano je 1954. godine te se sastoji od dječje plesno-scenske sekcije, tamburoškog orkestra te folklorne sekcije. Folklorna sekcija broji 20 članova, a osim što njeguju tradiciju i plesne običaje svojega kraja, također imaju i bogat plesni repertoar na kojem se nalaze koreografije iz cijele Hrvatske. Večeras će nam se predstaviti pod vodstvom gospođe Lane Krme sa pjesmama i plesovima Ražanca. Ražanačko kolo je njegovo kolo koje se izvodi bez pratnje instrumenata, ali ima svoju glazbu koju plesači proizvode udarcima nogu, pa pogledamo i poslušamo i pozdravimo ih jednim aplauzom. Bye.
Svetoslav Lesinski iz Crikvenice na prekrasnom nastupu, te pozivam Bribirce ovim putem da mi se pridruže na pozornici. Kulturno-umetničko društvo Bribir djeluje od 1974. godine, a u svojem je djelovanju orijentirano prvenstveno na očuvanje bribirskih običaja, pjesme, plesa, čakavske riči, te svojim trudom i zalaganjem uspjeva se utrgnuti od zaborava na narodnu nošnju, pjesme i plesove Bribira. U okviru KUD-a djeluju folklorna sekcija, mali folklor, tamburaši, sopelaši, dramska sekcija te recitatorska i vokalna mješovita grupa. Folklorna sekcija osnovana je 2001. godine i u zadnjih je godina bila na svim većim smotrama folklora u Hrvatskoj, a nju uvijek prati tamburaška i sopelaška sekcija. Iza sebe imaju brojne nastupe na različitim festivalima diljem Hrvatske, a isto tako svoju su kulturnu baštinu često iznosili i izvan granica Republike Hrvatske. Vokalno mješovita skupina osnovana je 2015. godine, te je u vrlo kratkom vremenu postigla značajne uspjehe. Njeguje domaći melos, odnosno stare pribirske pjesme. Večeras će nam se predstaviti pjesmom Lipoj selo, koju nas obilama izvode Pavao Kombol i Davor Tus. Zatim će mali folklor izvesti Koprivicu, dok će Pavao Kombol i Davor Tus nakon toga otpjevati Sančul Mare. Nakon toga dolazi nam folklor koji će izvesti Mazurku, a na sobilama će ih zapratiti već spomenuti duo, te će program završiti pribirskim kolom. Voditeljica malog folklora je Slavica Mavrinac, velikog folklora Jagoda Ugrin, glazbeni voditelj je maestro Pavao Kombol, a predsjednica društva je Biserka Lončarić. Svima se od srca zahvaljujemo na dolasku i s veseljem iščekujemo njihov večerašnji nastup.
Ne bi bližo bili.
nastupu, a mi smo ovime došli do kraja ove divne večeri. Od srca želimo svima još jednom zahvaliti na dolasku. Hvala Kudovima na odazivu i prekrasnim notama, plesu i pjesmi, te vas još jednom molim aplauz za sve koji su večeras sudjelovali. Također želimo zahvaliti i Vinodolskoj općini i turističkoj zajednici Vinodolske općine koja nam je pomogla u realizaciji ovog projekta. Također hvala osnovnoj školi Jurija Julije Klovića u Triblju na svojoj pomoći i ustupanju prostora. Također hvala mladima i starima i svima koji su se aktivirali u različitim aktivnostima Udruge za očuvanje narodnih običaja. Hvala ugostiteljima i obrtnicima na njihovom sudjelovanju u današnjoj večeri. Također hvala vama, našim dragim posjetiteljima. Nadamo se da će ovo druženje i događaj postati tradicija, te da ćemo se sljedeće godine vidjeti u još većem broju. Nadamo se da ste uživali jednako koliko i vi. Svi vas srdačno pozdravljamo, te vas ovim putem pozivamo na zajedničko druženje večeras i od svih srca hvala.